Afrička svinjska kuga potvrđena je kod uzoraka uginulih svinja koji su prikupljeni početkom tjedna s obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva Kadić iz Gradišta. Odmah po potvrdi, a kako bi se što prije provelo sve propisane mjere, pristupili smo izlasku na teren zajedno s Upravom za veterinarstvo i sigurnost hrane, izvijestio je ministar poljoprivrede Josip Dabro. Ono što je bitno za naglasiti da se objekat nalazi u zoni četvrte kategorije. Četvrta kategorija znači da nije u naselju, da je vanjski uzgoj koji je blizu šume Spačva. Na objektu se nalazilo do ponedjeljka 81 svinja, autohtone pasmine, mangulica. I ono što nam je sad jako bitno izreagirati i što smo odredili i zonu zaštite i zonu nadziranja. Dodaje kako će zona zaštite iznositi 3 km u krugu obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva, te kako u toj zoni nema ni jednog drugog objekta. Što se pak tiče zone nadziranja, ona će obuhvatiti naselja Andrijaševce, Cernu, Privlaku, grad Županju, te naselja Otok, Bošnjake i Štitar. U Vukovarsko-srijemskoj županiji, to jest na tom području, imamo 369 farmi, od kojih je jedna velika farma od više od 10.000 svinja, a ove ostale su manje farme u ukupnom iznosu nešto oko 3.500 svinja koji će biti pod nadzorom. I evo, kada budemo dobili nekakve detaljnije informacije i analizu, moći ćemo vam dati više informacija. Dabro je kazao i kako su po svemu sudeći izvor zaraze divlje svinje, te kako su ministarstvo od Veterinarskog instituta zatražili informacije kada je posljednji put na divljim svinjama detektirana afrička svinjska kuga. To je 38 komada u ovoj godini, zadnji je bio 26. travnja, ako se ne varam, i sumnja je da je proizašlo i da je to uzrokovano od divljih svinja. Ne možemo još točno reći do kraja, naše službe su na terenu i radit će detaljnu analizu, ali sumnjamo da je uzrokovano od divljih svinja. Na novinarsko pitanje Dabro je kazuje kako je na obiteljskom gospodarstvu na kojem je otkrivena zaraza odmah krenula eutanazija, te kako će sezona zaštite nadzirati idućih 4 do 7 dana. Dat ćemo sve od sebe da i vjerujemo toplo i nadamo se da je možda ovo isključiv slučaj pošto je blizu šume, tako da ne možemo ništa detaljnije govoriti i prejudicirati dok ne budemo vidjeli što će se dogoditi u narednih par dana. Ali ono u svakom slučaju da i poziv i apel Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i ribarstva je to da prilikom bilo kojeg uginuća ili simptoma na gospodarstvima ljudi koji uzgajaju svinje, da molimo ih da prijave, da to ne taje, kako bi što bili učinkovitiji i preventivno djelovali na prostor da se afrička svinjska kuga ne proširi. Državni tajnik u Ministarstvu poljoprivrede Mladen Pavić kazao je kako se u ovom slučaju promptno djelovalo, te kako je odmah nakon potvrde iz laboratorija krenula eutanazija i dezinfekcija objekta. Ono što je bitno istaknuti, da za zonu nadzora i zonu zaštite će ove mjere zabrane, dakle prometa, premještanja, uvoza novih životinja, izlaza životinja, vrijediti 30 dana. Kao što je i ministar rekao, vjerujemo da je ovo izolirani slučaj, obzirom da i više od 3 km nema niti jedno gospodarstvo, vjerujemo da neće više biti pojave ove bolesti na ovom području. U svakom slučaju, oči svih uključenih u svinjogojstvo u našoj zemlji idućih će dana biti usmjerene u općinu Gradište.